I za kraj vijest koja je rastužila mnoge. Ovo zemaljski život završila je još jedna legenda ne samo Vinkovaca, već i cijelog Vukovarsko-srijemskog kraja. Stjepan Stojanović, svima poznat pod nadimkom Stepa, preminuo je u 74. godini, a sahranjen danas na mjesnom groblju u Retkovcima. Gotovo da nije bilo sela u kojemu nije bio, posebno za vrijeme svadbi slavonskih kirbaja ili nekih drugih proslava. Smjestio bi se uvijek ispred vrata crkve, skromno i nenametljivo čekajući da netko u kantice koje je uvijek nosio ubaci pokoju kunu. Stepa, legenda Vinkovaca i Slavonije, ispraćen je uz tamburaše koje je za života toliko volio, baš kao i slavonske običaje. Mnogi kažu otišla je još jedna velika slavonska duša, nadamo se, na neko bolje mjesto.